A ispred generala Ante Gotovine i Mladena Markača duga je i teška noć iščekivanja. Žalbeno vijeće Haškog suda sutra u 9 sati izreći će pravomoćnu presudu. Brojni vjernici Zadarske nadbiskupije i pripadnici svih braniteljskih udruga Zadarske županije i grada Zadra okupili su se večeras u katedrali Svete Stošije u slavlju Svete mise za hrvatske generale. Uz molitvu i u mislima s njima ne gubi se nada u željeni ishod, oslobađajuću presudu. Realno za očekivati da bude oslobađajuća presuda. Znači, mi nismo ničim napadali, mi smo svoje branili, general Gotovina tu je svoje branio, on je heroj Domovinskog rata, nikako nije zločinac i to je znači jedina pravedna odluka koja može biti oslobađajuća presuda. Ono što mi očekujemo, to očekuje, ja mislim, cijela Hrvatska, svi oni koji dišu Hrvatski, a to je da se konačno pravda bude zadovoljena i da naši generali dođu onaj svojim domovima, da budu oslobođeni od svih optužbi i da konačno se zasija sunce sreće njima i njihovim obiteljima. A njihove obitelji su, to su obitelji vojnika. Oni su naučili na više patnje nego na više radosti, tako da će imati oni strpljenja. I uz molitvu, uz vjeru, ja se nadam da će oni uspjeti to sve prigrnuti zajedno sa nama svima, ali njima je najteže. Znači, oni zaslužuju tu sreću i ja se nadam da će sutra biti dobri vijesti i da će general biti slobodan čovjek. Zločinci su ga tamo odjeli, zločinci su ga tamo srpali. To nije zaslužio. Pa nadam se da će presuda biti oslobađajuća i da će sutra najveće avionom stići u Zagreb. Da su slobodni, branili su domovinu, nisu bili agresori, to samo sa nama može dogoditi.